Velika vijest za Bitcoin, nećemo hajpat onako nogometnim riječnikom, ajmo stati na loptu, ajmo sagledati neko moje mišljenje, što ja mislim o ovome, o ovoj vijesti koja se proširila u zadnja 24 sata po velikim svjetskim portalima, kad je Bitcoin u pitanju, što se to dogodilo i što bi se moglo dogoditi zbog ove vijesti, da cijela priča eksplodira, da Bitcoin ode gore, da mu cijena krene, raste u jednoj ekspanziji, euforiji, hajpu, koji nas sigurno čeka. Vi ste na kanalu Kripto Teme, ako još niste, pretplatite se na ovaj kanal, puno mi znači vaša podrška, za vas je to potpuno besplatno, uključite zvonce, kad imate uključeno zvonce, YouTube vam uvijek pošalje obavijest, imati obavijest, isti tren, nekada znači zaraditi lijepe novce. Ovako, Ajmo dalje. Idemo sad pogledati prvo vijest koja se jučer proširila, noćas, danas po najvećim svjetskim portalima. Znači, Europska unija je odlučila da dozvoli bankama da drže Bitcoin i kriptovalute na svom balans šitu do maksimalnog iznosa od 2%. Što ovo znači? 2% za vašu plaću koju vi primate u firmi gdje radite dva od posto od nekog vašeg prihoda, dva posto od vašeg kućnog budžeta možda i nije veliki iznos. Međutim, kad se priča o bankama i o dva posto od njihove imovine. E onda pričamo o malo, o malo drugačijim brojkama. Znači, to su mediji jučer počeli pisati apsolutno svi živi mediji, jedna lagana euforija nastaje, nastaje u kripto zajednici. Bitcoin kao bitcoin jednostavno primamljivije sve više ljudima i jednostavno ovakva vijest. Sad ćemo doći do toga. Što bi se moglo događati na pragu? Na pragu ove informacije u Europi postoji veliki broj banaka, velike mega banke, mnoge velike svjetske banke su ovdje iz Europe. Međutim, idemo pogledat na primjeru samo jedne. Postoje banke koje su kripto friendly, postoje banke koje nisu kripto friendly. Od 100 najvećih svjetskih banaka već znate 60 i nešto u ovom trenutku je na ovaj ili na onaj način već zagrebalo u kripto. Njih preko 60 ili financira kripto startupove ili su sami počeli nešto već petljati oko toga. Ulažu u velike hedge fondove koji onda ulažu u kriptovalute. Neke neke banke su na primjer uložile u MicroStrategy, recimo BlackRock. BlackRock je investirao u MicroStrategy. BlackRock je vlastnik 15%, ja mislim, MicroStrategy, ne znam sad na pamet informaciju, a MicroStrategy ima 130 i nešto tisuća Bitcoina. Znači, na, na drugi način pošto nisu mogli direktno neke banke već su preko drugih kompanija u koje investiraju se dokopale određena količina Bitcoina. Međutim sada 2% će im biti dozvoljeno bez ikakvih problema da kupe Bitcoin i da ga drže. Europska unija je tu postavila neki uvjet gdje će oni za svaki dolar ili euro uložen u kripto morati imati u banci dodatno još jedan euro pokriće, jedan kroz jedan. Međutim, ajmo pogledati na jednom jedinom primjeru, želim vam samo, samo pokazati na primjeru na najveće francuske banke koja se zove BNP Paribas. Želim vam pokazati samo na Google sam upisao na brzinu, samo da vidite otprilike njih i da onda zamislite što bi se moglo događati samo da 3-4 banke krenu u ovom pravcu. Ne 50 banaka, 100 banaka, sve europske banke, jer sad će to svima biti moguće, male, velike, srednje, nego eto, samo nekoliko giganata kako bi moglo usmjeriti cijelu ovu priču prema gore. Mi smo sada, znači, BNP Paribas, ovaj ovdje detalj mi je zanimljiv prihod, znači samo 2021. godine su imali 46,2 milijarde eura. 46,2 milijarde eura. Hoćemo dalje googlat neke druge banke, hoćemo dalje kopat. Sad zamislite da ova banka BNP Paribas odluči da će, zanima ih kripto, zanima ih bitcoin, zanima ih mogućnost da dugoročno profitiraju na tome i da kažu ok, hajmo mi na svoj balance sheet staviti tih 2%. Ajmo staviti, ajmo. Znate koliko oni moraju bitcoina, mogu kupiti bitcoina za samo 2%. Preko 40 tisuća komada. Preko 40 tisuća komada u ovom trenutku, ono, bam, iskeširaju i na svom balans šitu imaju. Dolazi halving, dolazi bull, doće bull. Banka, banka se može strpiti, oni mogu čekati. Doće bull za godinu dana, bull market, za dvije. A oni su onda lagano napravili puta tri puta tri lagano. I onda taj novac iznajmljuju vama, daju vama, posuđuju za stambeni kredit, za taj novi auto koji si želite priuštiti, za taj novi iPhone i tako dalje, pa vam opet naplaćuju lova radi lovu, kamata na kamatu i tako dalje. 2% u bankarskom sektoru je strašan novac i nama ne trebaju sve banke svijeta. Uopće nam ne trebaju sve banke svijeta. Ne treba nam ni tisuću banaka svijeta. Da znate zašto? Vrlo jednostavno. Pa nema Bitcoina za svih i neće ga biti. I neće ga biti cijena, ćemo otići u nebo, to je moje osobno mišljenje, moram se ograditi, Moj... nije financijski savjet, nije kripto savjet, ništa na ovom kanalu, samo kažem svoje mišljenje. Međutim, nama je dovoljno 10-15 banaka u sljedeće dvije godine. Evo, u sljedeće dvije godine 10-15 velikih banaka da odluči 2% svoje imovine uložiti u Bitcoin i to bi bilo dovoljno da se kaže ona rečenica, vežite se, poljećemo.